te sakriću. Da, dobro, onda okej. To je na grosu prije snijega. Znaš šta, prvo moram motore ovaj, tak da se vidi da nismo ovaj došli... Pješići. Da. A jel ima kave možda gore? Je, je, naručila sam. Aj, idemo! A je gužva, gužva. Jel gužva? Je, gužva je. A kaj ovaj je? A? Rudi. Gle, i dvije rukavice ima, otkud sad dvije? Znači, vidim ja, meni fali rukavica, nema. A, lijepo je vidjeti ovako ovu ergelu, a? Baš lijepo je. Još pogotovo ako uzmeš obzir da je prvi mjesec. Da. Da. Ne znam jeste vidjeli jučer na dnevniku su prikazali jučerašnji dan prije godinu dana. Dobro. Snijeg čovječe pol metra. A, do koljena. Pa bit će još snijega. Znaš šta, moraš biti snijega, ovo nije, nismo se... Nije dobro, akreditati, ono nemaš postoje. Vi djelujete malo stariji u ovom društvu, jel da? Možete samo reći, gdje ste ovu dječicu poveli danas? Četiri banke imam... Radnog staža i ovaj... Ne, mislim sam na Raiffeisen primjer u Zagrebačku. Tri braka i zagrebačka djeca. Na te banke sam, mislim. A, ovdje, dobro. Tri braka i ne znam koliko djeca, pa ne znam sam.